Ono o čemu se sada špekulira jeste ko bi mogao biti novi premijer. Prema riječima Nebojše Radmanovića, nova premijerka bi mogla biti Željka Cvijanović. No jedno je sigurno da to neće biti Igor Radojičić. Potvrdio je to on danas novinarima u Banjoj Luci, te je također izrazio svoje zalaganje za rekonstrukciju vlade. Radojičić je za promjene u izvršnoj vlasti Republike Srpske. Kaže da bi novi ljudi u izvršnoj vlasti te u nekim javnim preduzećima i ustanovama pomogli da se postigne maksimum u teškim uslovima krize, a što nema nikakve veze sa sukobima unutar samog SNSD-a. Vidjeli ste ovih dana da smo imali niz sastanaka rukovodstva Saveza nezavisnih socijaldemokrata, iz čega je proizašao zaključak da predsjednik stranke, koji je i predsjednik Republike, obavi razgovor sa predsjednikom vlade, kako bi se mogli započeti određeni procesi obnove, osvježenja i promjena i u izvršnim strukturama vlasti. A nova energija i osvježenje se odnose na kompletnu strukturu vlasti. O tome ko će koga naslijediti trebali bi razmisliti i koalicioni partneri. A pozivamo također i Demokratski narodni savez i Socijalističku partiju da razmisle o potrebi osvježavanja i kod njih. Jer težinu izvršnih vlasti ne nosi samo SNSD. Iz SNSD-a su uputili primjedbe na glasanje SDS-ovih poslanika kada je u pitanju zakon o carinskoj tarifi. Kažu, dok su ministri iz reda SNSD-a predlagali pojedine akte, SDS-ovi ministri su nekada glasali protiv, dok je SNSD po prijedlozima SDS-a uvijek bio korektan. Zakon o carinskoj tarifi na prijedlog ministra spoljne trgovine, gospodina Šarovića, usvojen je u parlamentu Bosne i Hercegovine uz protivljenje Saveza nezavisnih socijaldemokrata. I usvojen je u Domu naroda sa samo jednim srpskim glasom, gospodina Ognjena Tadića. Niko drugi nije podržao taj zakon. Iz SNSD-a su razočarani sporim tempom realizacije ranijeg dogovora SNSD-a i SDP-a. Kažu, od cijelog paketa dogovorenih zakona, nijedan od njih još nije došao na realizaciju. Sigurni su u to da će se sve iskristalisati u nekoliko narednih mjeseci, kada će se pokazati konačan stav SDP-a. Nakon toga će SNSD odlučiti o svojim narednim potezima.